Mi nastavljamo tamo gdje nismo stali. A ja bih uzeo za početak ili za odskočnu dasku jednu rečenicu iz objave 4.3.0.1 oko koje se evo dosta vremena zadržasmo, pa kaže ovako: vrijeme kraja je započelo, dolazi vrijeme žetve. Vrijeme kraja je započelo, dolazi vrijeme žetve. To su naravno duše ili dragocjeni rod zemlje po Jakovljevoj 5.7. E sad ovako sam ja u autu sad na putu ovamo, u razgovoru s Nives rekao: budući da je najvažniji, najvrijedniji i najdragocjeniji rad kojeg čovjek može raditi na ovoj zemlji, nastaviti misiju Isusa Krista, da bi tražio i spasio što je izgubljeno, Luka 19.10 i Matej 18.11-14, to je nešto najvrijednije. To je najviši oblik dobra. Dakle, nema ništa uzvišenije što čovjek može radit dok živi na zemlji, nego radit za kraljevstvo Božje u vinogradu Gospodnjem, nastavit misiju Isusa Krista. Ja mislim da se tu svi možemo složiti. Dobro, sad kad ste se vezali tom spoznajom, sad samo okrenimo sliku. Nema ništa štetnije, više prezira vrijedno, nema ništa više griješno, nema većeg propusta za one koji se nazivaju kršćanima, nego zanemariti taj posao. Nema ništa gore. Jel imate sliku? Jer ako je istinita prva izjava, a jest sasvim izvjesno, onda i druga mora biti istinita. Da li ovo razumijete? Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Ajmo iz početka. Ovo vam je uvodna riječ za predavanje u Zadru koje slijedi. Plakat će biti sutra na mailu, a se predavanje se zove Preljubnici, zar ne znate? A ja ću vam sad i objasniti o čemu se radi i veže se direktno na ovo o čemu smo govorili evo do sad na naša četiri bogoslužja. Dakle, ako uzmemo u obzir vrijeme u kojem živimo i da se vrijeme ispunilo kako objave kažu i da smo u sudačkim produžecima, onda moramo znat, bez ikakve sumnje, kao oni koji su obasjani svjetlom čiste istine, da je vrijeme kraja započelo i da dolazi vrijeme žetve. Stoga je pogled na žetvu. Mi bi trebali znat da to znači da Krist ide u žetvu i Sotona ide u žetvu i Sotona pobjeđuje. Brojevno gledano. Dakle, on ubire daleko veću žetvu duša koje propadaju ponovo za vječna vremena. I ono što Isus Krist očekuje od nas, prva rečenica u objavi 4.3.0.1, pauza. Ja vam moram reći da sam puno primio. Znate, ja sad imam paket od ove dvije objave, ja ću puno s tim napraviti. Tako da ova poslušnost vodstvu da idemo u tom smjeru, u stvari bilo pravo vodstvo, ja sam puno primio. Naravno, meni pomaže kad govorim i vama bi pomagalo kad bi govorile ovo, to bi vas... Znači, kad ti ovdje kažeš istinu, ti iznutra primiš veću spoznaju te istine. Radi ko bazuka. S
toga sam ja puno primio. E sad, prva rečenica te objave, oko nje smo najviše, spominjemo evo već četvrto bogoslužje od pet. Pazi, ubrojite se među moje učenike. Dakle, on direktno govori svakome od nas i jasno nam kaže što želi. On kaže, ubroj se, znači, bude taj. I kontekst je, trebam te, misija je jako važna, nema ih mnogo, ne mogu bilo koga uzeti jer nije sposoban, a ono što te osposobljava je priprema, revni rad, prošlo predavanje, na vlastitoj duši. E sad, zanemarit to je za kršćanina najveći grijeh. Ja sam rekao, naravno, sad na bogoslužju, puno je bolje da si bludnik, bilo koje vrste, kradljivac u firmi, i sve ovo što se inače smatra grijehom, sve je to niža kategorija grijeha od zanemarivanja najvažnijeg zadatka i poslanja, koje za cilj ima najviše dobro, time da spriječi najveće zlo, a to je propast duša za vječna vremena. I to je kako ja gledam svakog od vas. Ništa manje. Zato sam toliko i čvrst. Jakovljeva 4.17 kaže, moć činiti dobro, a ne činiti grijeh je. Vidi, on kaže, ubrojite se među moje učenike, koje ja obrazujem za njihovu posljednju aktivnost na ovoj zemlji, koja je ništa drugo nego da uđu u žetvu. Ali ulazak u žetvu znači direktan sukob sa protivnikom koji drži te duše u svojoj vlasti. I da bi mu se mi valjano suprotstavile, mi to možemo učiniti jedino njegovom, Kristovom snagom, koju da bi primili, moramo sebe pripremiti ili očistiti, da se on po Duhu Svetome može ulet i aktivno nastaviti djelovati kroz nas, da bi dovršio što je započeo u tijelu iz Nazareta. Drugim Korinčanima 6.16 i dijela 1.1 King James. Osoba koja razumija, nije teško, da je najuzvišenije, najdragocjenije za Krista da mu privodimo duše, da otimamo duše iz pakla. Osoba koja to razumije, ali zanemaruje sebe pripremit da ju Krist može iskoristiti za žetvu, time da bude, kako objava kaže, istinski učenik, jer je sljedbenik i postaje ratnik, ta osoba počinjava grijeh najviše razine, vrhovnu izdaju. I kaže nešto kasnije u objavi, kako je i bio naziv jedne propovjedi, slušaj. Volimo te Isuse, u tom slučaju, dakle ako on to ne napravi, ako se ne pripremi da ga Krist može iskoristiti, e onda on, pazi, nije moj učenik. Jer me ne slijedi i na kraju vremena neće biti sposoban za rad. Da li ovo razumijete? I na kraju vremena neće biti sposoban za rad. Nesposobnost za rad u vinogradu, koja te čini neupotrebljivim za Krista, krije iza sebe nemar i ravnodušnost, iza čega je neljubavnost, što je grijeh, i to će te koštati. Prelazimo sad na sljedeću objavu, nju smo načeli prošlog bogoslužja, samo da bi dokazao ovaj slučaj. I ja čitam dvije rečenice, jednu smo čitali, drugu nismo, ali evo dvije rečenice da vam ovo spojim. Ove dvije objave koje sam ja ovdje počeo spajati iz tog poglavlja knjižnice broj 74, mnogi su pozvani, malo ih je odabrano, meni su puno dale, naravno, i koristit će mi i ja ću ih iskoristit za svoj cilj.
A moj cilj je naravno da što više radnika izagnam u žetvu. Znači izagnam, to znači nasilno oslobađanje svezanih kršćana od utjecaja đavla, bilo kroz palu prirodu, bilo kroz opsjednuće, da bi oslobođeni išli u žetvu. To je puni naziv i opis vodstva Ekbalo. Slušaj sad ovo. Mnogi su pozvani, to je sljedeća objava 5.1.7.9, isti su to nazivi, osim što ovdje dodaje učenici posljednjih vremena. Ja sam napisao, jer to je tako ide kretnja. Učenik kad izuči, zbog čega uči, biva poslan i postaje apostol. Nema učenika koji nije pripreman da bude apostol, jer zato uči. Čim nauči, to što je naučio, nosi u svijet. I to je svrha učeništa. Stoga, ako nisi još izašao u svijet, to znači da nisi dobar učenik. Pazi, slušaj. Mnogi su pozvani, samo malo je izabranih, ali ne zbog moje volje, kaže Isus, naš Otac dragi, nego putem ravnodušnosti i neljubaznosti ljudi koji ne rade ništa da postignu vlastito probuđenje. Dakle, prije nego što nas može iskoristiti, mi moramo iskoristiti milošću nam danu sposobnost da ljubimo, koju kad razvijemo, posuda naše duše je spremna za izljevanje duha, koji onda može takvu posudu koristiti u svrhu spasenja duša kroz nauk i neobična ili silna očitovanja snage zvana darovi duha. I ako netko od vas još nije u žetvi, to je samo zato što je loš ili nikakav učenik. Pazi, nema drugog razloga. Nije svatko podoban, preskačem, sad se vraćam nazad jednu rečenicu, samo vam želim prenijeti misao da čujete moje srce i kako vas vidim. Znate, svih vas i svih njih, naravno, u odnosu na ovo tamo što vidim, a vi znate da dobro vidim gdje ide ovaj svijet. Ok. Nije svatko podoban, jer on, iako pozvan, nije sebe izgradio tako da bi mogao biti izabran od mene za otkupiteljski rad. Dakle, nije to bilo kakav rad. Nije to rad na tvojoj duši ili rad na tvoj rodbine. On spominje da idemo u svijet. Kad ideš u svijet, onda i gledaš u svijet, imaš viziju koju Isus ima, i to je znak da Isus u tebi djela tam po duhu, jer Isus je isti Hebrejima 13.8 i ima istu viziju da se svim narodima i svakom stvorenju propovijeda evanđelje i da se svi privedu Kristu kroz žrtvu na križu. Luka 24.49, Matej 28.18-20, Marko 16, stihove 15-20, Ivan 17.18 i 20, 21-23. Nema druge misije. Ista misija koju ima Isus pripada nama u ime Isusova. Iako ti to još nisi shvatio, to znači da si opsjednut s obzirom na to koliko si slušao o tome u Zadru. Volimo te Isuse. Ili si loš učenik. To znači ne mariš, jer si ravnodušan zbog neljubavnosti prema najvažnijemu. To je grijeh najveće kategorije. To je veleizdaja Isusa Krista. Ok. Dakle, nije svatko podoban, jer on, iako pozvan, nije sebe izgradio da bi mogao biti izabran od mene. Zašto? To je kontekst. Kad kaže mnogi su pozvani, a mi razumijemo svi kršćani, jer ne zove đavolju djecu, jer oni ne mogu razviti ljubav dok se ne spase, a razvijanje ljubavi je odgovor na poziv da bi bio izabran, znači svi kršćani. Kad kaže pozvan je i kasnije izabran, nije ga nit pozvao, nit izabrao za nešto drugo nego da ide u svijet. I ako tva vizija ne ide u svijet kao što ide Isusova, možemo reći djela 1.8,
primit ćete Duha Svetoga kad siđe na vas, ili primit ćete silu kad Duh Sveti siđe na vas, i bit ćete mi ili za mene. To se direktno veže, isti je pisac Luka, na Luku 24:49, da se svim narodima propovjeda otkupljenje za otpuštenje grijeha u njegovo ime. Znači, mi ne propovjedamo nešto drugo nego točno što nam je odredio, i ne propovjedamo krugu ljudi koji je nama po volji, nego svim narodima i svim, svakom stvorenju. I ako ti nemaš tu viziju, ti imaš krivu viziju. Da ne kažem televiziju. Ti imaš krivu viziju. Nemaš ti Duha Svetoga u pravom očitovanju. Jer da ga imaš, išao bi Jeruzalem ili Split, pa bi onda išao Judeja ili Dalmacija, pa onda Samarija, hvala ti Isuse, ili Južna Dalmacija, i onda, ili Hrvatska, i onda do kraja svijeta. Ali ako ti nisi tako uredio život i nemaš tu viziju, nego čekaš da ti tu i tamo netko dođe doma u dnevni boravak da bi mu nešto rekao, ili misliš da Kristo tebe očekuje da polažiš ruke, da je to to, onda ti, prijatelju, nemaš Duha Svetoga u očitovanju kako valja. I to znači da si loš učenik. To znači da ćeš eventualno pas razred. Jel ovo vi razumijete? Ne znači ništa drugo, ako ćemo vjerovati onome što nam je objavljeno, nema nam druge. Dobro, s time na pameti pauza, jer vjerujem da ćemo ovu objavu preći. Samo bih vam htio da me razumijete zašto u Zadru to slijedi. To je Jakovljeva 4:4. Preljubnici, zar ne znate? Što zar ne znamo? Da se onaj koji ljubi svijet promeće ili okreće u mrzitelja Boga. Zar ne znate da ljubav prema svijetu mržnja prema Bogu? Prema tome, onaj koji ljubi svijet, on se promeće u mrzitelja Boga. Jedini razlog zašto ljudi ne ljube pravo, time zašto u njima nije djelatna prava ljubav očeva, je naveden u 1. Ivanovoj 2, 15-7. Oholost, tijelo i svijet. I sve se može staviti pod svijet. I ako ti to još nisi stavio iza sebe, da bi stavio Krista ispred sebe, na tebe se odnose ti stihovi. Ja ću vam, da me malo bolje razumijete, dati neki, ja sam izvadio par prijevoda, znate ovo. Evo ga, slušaj, The Living Bible, živa Biblija. Vi ste poput nevjerne žene koja ljubi ili ljubuje sa neprijateljima svoga muža, vara ga sa njegovim neprijateljima. To ste vi. U onoj mjeri i ukoliko niste dobri učenici. Nema niti jedan dobar razlog. Da ste dobri učenici, radili bi što ja, na način kako ja radim. Imali bi viziju za svijet, a ne samo za svoju korist i svoju obitelj. Jel imamo amen? E, takvi za njih imam posebnu poruku. Preljubnici, zar ne znate? The Living Bible kaže, vi ste poput nevjerne žene koja ljubi neprijatelje svoga muža. Kad kaže loves, to znači spava s njima. Zar ne shvaćate, trebali bi to shvatiti, da je drugovanje ili prijateljstvo sa Božjim neprijateljima, a to su zle požude ovog svijeta, ono što vas čini neprijateljem Božjim. Ja vam opet kažem da ako je vaš cilj da uživate zle požude nespašenog svijeta, vi ne možete također biti prijatelj Božji. I to su otprilike svi. Jel razumijete? Znači, taj jedan mlačni kompromis ne znači ništa drugo nego ovo. Taj mlačnost dokazuje da si preljubnik. Je li vi mislite da će takvi preljubnici daleko doći? Bolje im je da nisu nigdje ovdje u crkvi, nego da su ono žešće u svijetu, nego da su mlačni. Je li ovo razumijete? Imamo na plakatu, imamo Jakovljeva 4:4, ali imamo i druge Korinčane 11, stihovi 2 i 3. Kaže Pavle, zašto ja govorim? Jer, pazi, ljubomoran sam, to znači božanskom ljubavlju čeznem za vama, za sebe, za svetu stvar, i da vas ne izgubim. Ništa drugo, ništa sebično. Tako svaki pravi bračni partner ljubomorno čezne za svojim bračnim drugom, zbog ljubavi da je zaštiti, zbog njega za sebe na pravi način, hvala ti se, i da njega zaštiti. Ako je sklon lošoj stvari.
jer ljubomoran sam na vas Božjom ljubomorom, ta zaručih vas s jednim mužem. Ovo je da razumijete što znači preljubnik. Ta zaručih vas s jednim mužem da vas, zašto je ljubomoran, jer zaručih vas, ali ljubomoran, da vas kao čistu djevicu priveden Kristu. Zato je na slici zaručnica Kristova, ali se moraš pripremiti za svadbu, jer nećeš ući u svadbu, sjedinjenje, i kad umreš, bit će ne poznajem te. Ti se moraš pripremiti. Otkrovenje 19, stihovi 7-9, a ta priprema su djela pravde. Nemaš ti živi kako ti misliš i biti pripremljen za svadbu, jer kad umreš, nema sjedinjenja, a to znači ne poznajem te. I nećeš ući u kraljestvo zbog Isuse. Isuse, Matej 7:21-23. Pazi, no bojim se da se kao što zmija zavede Evu svojim lukavstvom, slušaj, tako ne pokvare misli vaše i odvrate od prostodušnosti koja je u Kristu. Zato mi moramo svaku misao zarobiti za Krista. Naravno, svak za sebe, ako ne može netko od starješina. Drugim Korinčanima 10 stihovi 3-5, naglasak na 5. Da li se razumijem? Praktično rečeno, kad ti ovo znaš i slažeš se da je to istina i odeš doma i mislite, odu negdje zbog krive ljubavi, zaboraviš, to ti je Sotona ukrao nevinost i spavaš s njime. To se zove preljub. Ali pazi, ovo je krasan prevod. Imamo jedan krasan prevod tu isto. Vidi. Vi ljude ste obećali Bogu da ćete mu biti vjerne. Istinite, ali ne ostajete vjerne. Znači, obećao si mu, ali ne ostaješ vjeran. Zar ne znaš da ako ljubiš svijet, ti mrziš Boga? I svatko tko želi biti ljubavnik svijeta čini sam sebe neprijateljem Boga. Je li vi mislite da će neprijatelji Boži ući u kraljestvo? Ja ne znam s čime će ući. Je li imamo sliku i ton? E, ali ljudi ovo ne shvaćaju ozbiljno. To je samo znak da su opsjednuti. To ne znači da ovo nije ozbiljno. To samo znači da su se zbog bluda doveli u poziciju da ih Sotona obmane i ukrade im misli od prostodušnosti koja je u Kristu, na koju su se zavjetovali. Amen. I evo, mogu vam još pročitati, ja sam to sebi izvadio malo više. Hvala ti se. Kaže, vi preljubnice, ovo je proširena klasika, vi preljubnice, zagrade, nelojalne ili neodane griješnice, koketirate sa svijetom i kršite zavjet Bogu. Uočite da je svaki vjernik dao zavjet i da ga krši svaki put kad dijeli ljubav. A ljudi to ne shvaćaju ozbiljno. Ja ću uzeti vrijeme u zadru ponavlja dok ne vidimo da smo se čuli. Uopće ljudi ne shvaćaju ozbiljno. Koketiranje sa svijetom, što svi čine podnormalno, ko što danas svako spava sa svakime podnormalno, ne znam da je to put u pakao, zove se blud, tako je ovo, misle da je normalno. Je, normalno je u nenormalnom svijetu i ideš kud ide svijet. Vi preljubnice ili nelojalne griješnice koketirate sa svijetom i kršite zavjet Bogu. Zar ne znate da biti prijatelj svijeta, zagrade, to jest ljubit stvari od svijeta, zatvorene zagrade, znači biti Božji neprijatelj? Pa on ti kaže direktno, ne ljubite svijeta ni ničega što je u svijetu. Jer sve što je u svijetu, požuda tijela, požuda oči, oholo života, nije od oca, nego Sotone od svijeta. A tko ljubi svijet, nema u njemu ljubavi očeva. Ako nema ljubavi očeve, to znači da je kriva ljubav, da je odvojena od oca, ne može on u kraljestvo. Ta ljubav je kraljestvo. I zar ne znate da biti prijatelj svijeta, to jest ljubiti stvari od svijeta, znači biti Božji neprijatelj. Dakle, tko god želi biti prijatelj svijeta, postaje Božjim neprijateljem. Ok, ovo je samo mali dio toga, imam ja naravno toga još više. Da bi vi mene ozbiljno shvatili, kad sad idemo jučerašnju objavu koju smo dijelom pročitali, pročitati do kraja, pa da vidimo o čemu on u stvari ovdje govori i kome govori, i onda da bi razumjeli vodstvo koje sam primio za ovu misijsku etapu u Splitu, a to je kroz pitanje zašto ja osobno još nemam službu, a pri tome se misli na ovu službu. Ne misli se da moliš za umrle. Znaš,
nego se misli na ovu službu. Točno ovu koju ovdje opisuje, tu služba, to je da pripremiš dušu, da se duh ulije, da si prosvjetljen, da znanje imaš u sebi i da nosiš to znanje prije svega u svijet i da te prati neobična sila u proboj ili potvrdu toga. Niti jednu drugu službu ne spominje. I ovo je sad prevedeno na čisto istinski jezik što piše u pismu. Svi drugi su loši ili nikakvi učenici. Loši loše uče, a nikakvi uopće ne uče. Nije briga. Čim izostaje konačni rezultat pravog učeništa. A znamo koji, ne moramo se ni misliti, onaj koji piše. A to je učenik, sljedbenik, poslanik, ratnik. Amen. Pazi, volimo te Isuse, ićemo sad ponovo na objavu 5.1.7.9, prelazimo na tu objavu, evo, ali ja vas blagoslivljam da i do sad rečeno kao sjeme života, sjeme kraljevstva padne na plodno tlo vaše duše i da ne dozvolite protivniku da vam odmah ukrade riječ o kraljevstvu, jer je ne primate u poniznosti, u krotkosti, nego s tvrdoćom srca i nevjerom i propitkujući riječ na krivi način i gledajući svoju korist, to je pogodno tlo da protivnik dođe jednostavno pozoblje kao zla ptica, zloslutnica, to sjeme i da ono ne donese rod. Po Mateju 13.19, ja vas blagoslivljam, budite dobra zemlja, dobra zemlja. Primite riječ o svojoj krotkosti, poniznosti, sa promišljanjem da donese stostruk rod. I to po Luki 8.11. i 15. u ime Isusa, evo, hvala ti Isuse, na ovoj riječi, amen. Amen. Dakle, mnogi su pozvani, malo ih je izabrani. I onda učenici posljednjih vremena. Doista, mnogi su pozvani, ali samo malo ih je izabrano. Točka. I onda kaže, vi moji učenici posljednjih vremena pripadate onim pozvanima koji se potpuno podlažu mom pozivu. Što to znači? Idete, idem. I što god treba napraviti da bi bio pravilno iskorišten i spreman, ja ću napraviti. Koji se potpuno, naglasak na potpuno, podlažu mom pozivu, a time su izabrani za misiju koja zahtijeva potpunu predanost meni. To znači oni koji nisu potpuno predani, a većina nisu, nisu pogodni za misiju zato što su preljubo. To vam se zove stručno preljubo. I pismo je puno toga, pogotovo stari zavjet. A ja ću iskoristiti nešto iz starog zavjeta. To će nam itekako koristiti. Hvala ti Isuse. Ali o tom potom. Da vam sad ne kažem sve, pa da vam ne bude zanimljivo slušati. Slušaj. Koji se potpuno podlažu mome pozivu, a time su izabrani za misiju koja zahtijeva potpunu predanost meni i razumijevanje za iznimno veliko duhovno siromaštvo bližnjih. To znači da takvi razumiju da će to veliko duhovno siromaštvo koje se povećava, te koji su tako i toliko siromašni, dovest ponovno do pada i propadanja u bezdan, time veliku agoniju za vječna vremena. Ne odazvat se na taj poziv s tom svjesnošću je grijeh najveće vrste, a nemat tu svjesnost je znak da si opsjednut. Pa možete birati. Nije niti jedna ni druga varijanta dobra. Amen. I svi znate da je to tako. Hvala ti Isus. Pazi. I razumijevanje za iznimno veliko duhovno siromaštvo bližnjih. Pazi. Svatko može razumjeti, a i očito je iz prethodne objave, ali i zdrava pamet, da on poziva svakog od nas da budemo učenici. A ako učimo, onda valjda je naučiti zanat. Kad naučimo zanat, onda smo poput njega u svijetu. Logično. Zato se i nazivaju sljedbenici. Ali koji nisu sljedbenici, nisu učenici. A iza nisam učenik, nije ništa dobro, nego sotona. I ostati u njegovoj vlasti, pod njegovom kontrolom, te neće uvesti u nebo. Naprotiv.
A to što se kao kršćani ne odazivaš na poziv, to znači da si nevjeran. To znači da si u preljubu. To znači da je iza ravnodušnosti i nemara u istoj toj količini kriva ljubav, i ta kriva ljubav je preljub. I u onoj mjeri u kojoj si u krivoj ljubavi si mrzitelj Boga i mene koji ti to govori. Nema drugog razloga zašto ti nije dobro dok ovo slušaš, osim što nisi dobar. Jer da imaš ljubav o kojoj govori, ti bi skakao od radosti kad čuješ istinu. To vam tako funkcionira. Dobro, pazi. Vas sam pozvao i obzirom da ste bili voljni, vi ste izabrani. Što bi onda bili oni koji je pozvan nisu izabrani? Nevoljni. Ali nema nevoljni, nema ništa. Nego nevoljni znači krivo voljni, zato nevoljni za ovo drugo. E to krivo voljni, a nazivaš se kršćaninom, je preljubništvo i mržnja prema Bogu. O, volimo te Isuse. Pazi, vas sam pozvao i obzirom da ste bili voljni, vi ste izabrani kao moji apostole. Dakle, ovdje poistovjećuje apostole sa učenicima. Stoga je svaki od nas koji se naučava pozvan da se izuči, da bi bio poput učitelja i onda isto tako bio poslanik ili apostol kao Isus. Jer on isto bio apostol. On je bio poslan. Kao što je Otac poslao mene, tako ja šaljem vas. Koga? Samo njih 12. Super bi profitiralo kršćanstvo i svijet da su samo njih 12. Ali ako nisu 12, onda koliko? 70. Matematika ti je izvrsna. Super bi profitirali svi mi i svijet od onih dana do danas da je samo 72. A nije, nego koliko onda? 74. Do 1900. Sve je onda ništa. Dakle, svatko kome spomenuta ptica zloslutnica još nije popila mozak, vrlo lako može zaključiti da smo svi pozvani biti učenici. Amen. A jednom kad smo izučili, jer to je svrha učeništva, kao što znamo iz svjetovnih ustanova za školovanje, obrazovanje, onda si, prijatelju moj, izučio zanat i ideš raditi na terenu. I onda više nisi učenik, nego si poslanik. Poslanik, ili što nosi taj poslanik? Pa to znanje koje si primio po duhu nosiš drugima koji ga nemaju. Matej 28, 18, 12. Da nam je sva vlast na nebu i na zemlji, stoga s tom vlašću idete i učinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih vi u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, učeći ih da vrše sve što sam ja vama zapovjedio. I gle, evo, ja sam s vama sve do kraja ovog razdoblja. Dakle, vrlo jednostavno. E sad, ako ti nisi taj, nakon toliko godina slušanja, to znači da ili si nikakav učenik, ili si loš učenik. U svakom slučaju si preljubnik. Ok. Volimo te Isuse. Dakle, vas sam pozvao i obzirom da ste bili voljni, vi ste izabrani kao moji apostoli koji moraju iznova donijeti ljudima čisto evanđelje. To je bila čista istina. Onaj tko bi trebao, sad objašnjava što očekuje od nas. I sad možete slobodno gledati mene, jer ja sam taj, govori o meni. Ali govoreći o meni, ne govori samo o meni, jer svi smo pozvani na isto ovom objavom ili evanđeljem. Jedino što sam ja primjer toga, vi budete imitatori mene, ko što sam ja imitator toga. Ajmo reći tako. Onaj tko bi trebao dobro predstavljati ovu službu, on također mora imati izvjesne sposobnosti. To znači mora ih razviti. Sposobnost nam je dao po duhu i sad to stoji uspavano. Mi moramo iskopati to blago na njive i iskoristi ga za njega i kraljestvo i spasenje bližnjih. I ako mi to ne učinimo, to je zbog nemara, ravnodušnosti, zbog neljubave. I ako se kojim slučajem nazivamo i smatramo kršćanima, onda je Jakovljeva 4.4 za nas. I to itekako.
A to je tek opasno. Pazi, onaj tko bi trebao dobro predstavljati ovu službu, on također mora imati izvjesne sposobnosti i zatim taj tko kao pozvan u sebi razvija ove sposobnosti, njemu mogu dodijeliti jednu službu. I tako sam ga izabrao. Dakle, dao sam vam svima sposobnost i mogućnost da razvijete tu i te sposobnosti. I sad je to na vama, jer mora biti u slobodnoj volji. I tek oni pozvani time što sam im dao, objava 4.3.0.1 prethodna, dao tu sposobnost, koji je koriste razvijajući je, osposobljavaju sebe da ih on može izabrat, jer može poslati u žetvu samo sposobne. Stoga ako te nije još poslao, znači da si nesposoban. Ali ne zato što te on nije odabrao ili njegovom krivnjom, nego samo iz jednog razloga, a to je da si loš učenik, da si obmanut jer si u preljubu. I to nije dobro za tebe, jer si postao nevjeran Kristu. Amen. Ok, je li ovo dosta jasno rečeno? Ja mislim da je dobro. Pazi, I njemu mogu dodijeliti jednu službu. I tako sam ga izabrao. Uočite da je on svih pozvao na isto. I u konačnici, kad se izučiš, svi bi trebali, ko ja, živjeti od evanđelja. 1 Korinčanima 9.14. Svi. Kako? Pašće će s neba. Ne brini kako. Tako. Stoga tvoj koncept života u svijetu do kraja, na zdravstvenoj, socijalnoj, mirovinskoj, nije Božja vizija. To ti je Sotona prodao svoju obmanu. Nije to sudbina koju ti on pripremio. Nisu tako živjeli prvi učenici, a on je rekao, objavi 4.3.0.1, da smo, volimo te Isuse, mi ovi učenici, to je objava, hvala ti Isuse, učenici vremena kraja su isto tako izabrani od mene kao i prvi učenici. Znači, isti su učeni. Moji prvi učenici su isto kao zadnji i zadnji kao isto kao prvi. Znači, on je predvidio da se razviješ da bi živio ko ja. Sve drugo znači da si loš učenik. A ako ti to uopće nije jasno i ne možeš primiti, to znači da si opsjednut. Pogotovo nakon toliko slušanja, di te iste naš nije oslobodila. Amen. Jel imate dinamiku? Jer inače su objave neistinite. Mislim, ja se koristim objavama, ne možete pobjeći da hoćete, ali to je u pismu. Dobro, volimo te Isuse. Pazi. I tako sam ga izabrao. Kako? Da danu sposobnost od mene kao milost svoje volno koristi. Radi na duši revno, o čemu do kraja objave. Radi revno. Zašto ne možeš raditi revno? Zato što ti fali revnosti kad je rasipaš na mnoge druge stvari. I to rasipanje preljub. Sigurno ti ništa dobro ne krade tu revnost za najvažnije. Je li ovo vi razumijete? Da to što mi još ovisimo o ljudskim snagama ne znači ništa drugo nego da smo loši učenici. Jer za sve je predvidio opskrbu s neba. Amen. Ali mi bi htjeli, ali on to pobija, prethodna objava, mi bi htjeli reći njemu, ne, on je samo tebe pozvao. Ali to znači tebe zakinuo za najviše. Ali to nije istina, to je isto obmana. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Slušaj, jeste spremni? Isus je kralj. Sad to i kaže, ne opremam povlaštene pojedince darovima duha. Dakle, bez da si se razvio, da se duh može ulet i očitovat, što se zove dar, knjižica broj 17, 3. i 4. poglavlje, volimo te Isuse, darovi duha, naravno, Kristova crkva, ti nemaš sa čime napravi promjenu. O tome do kraja objave.
I to se vidi, o tome govorimo. Nema potrebne snage u tvom dobrom nastojanju, koje je u stvari mlačno nastojanje, preljubničko, jer nema snage zato što je rasipaš. I onda ta tvoja mala ljudska snaga ne može na nikoga ostvari potreban učinak. I samo si ti kriv za to što je tvoje okruženje i dalje nedodirnuto tvojim evanđeljem. To vam je matematika i fizika Mateja 22.14. Mnogi su pozvani, a malo ih je odabrano. Pazi, ne opremam povlaštene pojedince darovima duha, nego vi svi možete u sebi razviti ove vještine. Je li upravo rekao vi svi? Rekao je sasvim izjasno, i to smo ponavljali i na glavnom bogoslužju. Tako ste svi također pozvani na duhovnu suradnju. Koju s njime? Jedan duh. Jer ja ću govoriti o Zadru. Kao što smo mi jedan duh s njime, kad prionemo uz njega, tako smo jedan duh sa bludnicom kad prionemo uz nju. Uz koga prionemo, s njime smo jedan duh. I to je preljub. Da li ovo razumijete? Jer je isti princip. Uz koga prioneš, s njime si jedan duh. Amen. I ako nisi skroz prionu uz Krista, nego 50-50 uz Krista i svijet, ti si preljubnik. 1. Korinčanima 6.12-20. Volimo te, Isus. Tako ste svi također pozvani na duhovnu suradnju, jer trebam mnogo radnika. I otud je za mene pravi, dakle ne može nitko reći da neće biti izabran, ali pravi je svatko tko slijedi moj poziv. Koji je poziv? Pa dao sam ti sposobnost, razvije, da bi te mogao sposobnoga iskoristiti. Jer ako ideš bez da nisi razvio kao što bi većina htjeli, obmanuti, jer su preljubi, ne žele odustati od svijeta i onog što je u svijetu, oni ne mogu jer se nisu razvili. I zato imamo toliko loših pokušaja. Jer se nisi pravo pripremio, pravo predao. Volimo te, Isus. Pazi. Aj, ponovit ću, ovo je vrlo važna misla. Ne opremam povlaštene pojedince darovima duha, pa si ti isključen jer te on nije izabrao proizvoljno, nego te ne može jer si ti njega isključio krivom ljubavlju kao preljubnik. Ne opremam povlaštene pojedince darovima duha, nego vi svi možete u sebi razviti ove vještine. Tako ste svi također pozvani na duhovnu suradnju, jer trebam mnogo radnika. Mi smo to također govorili, hvala ti Isuse. Objava druga u poglavljima, 11 objava u ovom poglavlju, knjižica broj 74, zadnje poglavlje. 1.9.4.8 objava kaže da bi on, Isus, prihvatio u tu funkciju posrednika bilo kojeg čovjeka koji mu se iz ljubavi prema drugim ljudima želi ponuditi. Stoga je odsustvo ljubavi razlog zašto mu se nisi ponudio. Jer njemu su potrebni mnogi radnici u njegovom vinogradu, jer žetva je velika, radnika je malo, Matej 9.38. Ali slušaj, volja čovjeka najčešće je suprotna Božoj volji. I to su mrzitelji Boga. Jer što ljubiš, te čini neprijateljem onoga što ne ljubiš. Stoga nitko ne može služiti dvojici gospodara, jer će jednog ljubiti, a drugog mrziti, uz jednog prionuta, drugog prezirati. Nitko ne može služiti Kristu ili Bogu i svijetu ili bogatstvu. Knjižica broj 68 je najvažnija praktična knjižica koju ima. Nema vrijednije knjižice.
Isusove riječi 1, tražite kraljevstvo nebesko, Bože prije svega i sve ostale će vam se nadodat. Ima 4 moćne rečenice, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, nitko ne može služiti vojicu gospodara, tražite kraljevstvo Bože prije svega i naravno osvaja se na silu. Jel imamo sliku i ton? Jel vidite koliko ovo razotkrivajuće? Dobro? Jer njemu su potrebni mnogi radnici u njegovom vinogradu, ali volja čovjeka je najčešće, to znači uglavnom, suprotna božanskoj volji, tako da će samo rijetki, to znači većina, su Bogu protivni, biti spremni djelovati za njega. Djelovati za njega znači nositi njega kao evanđelje u svijet, riječju i silom, točno kako piše u velikom poslanju i u knjižici broj 63, koju smo cijelo to poglavlje obradili kroz seminar Čudesan život, baš u tu svrhu. Nije bila niti jedna druga svrha. Nismo to obradili zbog čuda. Pazi, vraćamo se nazad na objavu. Jer trebama, to je objava 5.1.7.9, ona u knjižici odmah iz objave 4.3.0.1, jer trebam mnogo radnika i otud je za mene pravi svatko tko slijedi moj poziv. Ali, slušaj, malo ih sebe učini dostojnima mog poziva. Znači, ja te zovem, ali se ne odazivaš jer se ne želiš odreći, prelomit, odustat, da bi razvio božansko, što ne možeš ako zadržavaš antibožansko. A to dvoje je u tebi u sukobu, jer je inače van tebe suštinski u sukobu. Pazi, ali malo ih sebe učini dostojnima mog poziva. Samo nekolicina radi sa svom gorljivošću na njihovoj vlastitoj izgradnji. U ovoj sljedećoj objavi, a to je jako zanimljivo kad ti naravno to malo popratiš, ovo je složeno kronološki, kako, znači, kako on, znaš, svaku sljedeću malo nadodaje sve jasnije. Sad, znaš, sad to, i sad ide baš na rad, revni rad, sad je u tome. Znaš, sad smo postavili okvire, locirao te, znaš da je to za tebe, što se traži, di je problem, što ti je dao, slobodna, i sad rad. I sad mora biti revni rad. Zašto nije revni? Jer ono revnosti koja ti nedostaje u djelovanju da bi taj rad bio učinkovit, a ti osposobljen za službu, ti rasipaš na druge bogove. To ću vam ja objasniti kroz proročanstva i upozorenja iz knjige Jeremije, ne? Jer on je posebice za to, to će vas naravno oduševiti. Tako da nemojte se čuditi ako nakon toga ne budete mogli spavati. Jer tamo govori o preljubnici žene, a to je narod Izraela, a to je crkva koja je sebe dala mnogim bogovima. Znaš, jako ozbiljno. Vrlo ozbiljno. Zašto sam ja prisiljen se s ovim baviti? I idem sve dublje da bi vam izvukao suštinu zla. Pa zato što me prisiljavate. Ovo smo mogli riješiti još bez negativnoga, samo na budite imitatori. Je li vi znate koja je svrha seminara budite imitatori? Naravno da ne budete imitatori. Ko što sam naziv govori. Volimo te Isuse, ali malo ih sebe učini dostojnima mog poziva. Samo nekolicina radi sa svom gorljivošću na njihovoj vlastitoj izgradnji, kako bi postali pogodni za ono što im kao izabranima imam za priuštiti. Dakle, on ima već pripremljenu službu i obilje blagoslova za sve nas da idemo tako opskrbljeni, moćni do kraja svijeta, ali mi sebe zakidamo za to i živimo na najnižoj razini dopuštene volje sa minimalnim blagoslovima socijalne pomoći i mislimo da je to u redu. I tako ga mi ograničavamo. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, jer kaže u psalmu 78 koji govori o nevjernom Izraelu, 41. stih, uvijek iznova iskušavali su Boga i ograničili su sveca Izraelova.
ograniči, ne on je htio, ali on je pripremio obećanu zemlju, imao je sve blagoslove, bio je s njima i bio je ispred njih, bio je iza njih, bio je u njima, među njima, nije u njima, među njima, u njima u zajednici, kroz proroka, volimo te Isuse, kroz silna djela Mojsijeva, kroz svoja djela, i oni su i dalje ostali nevjerni, izginuli u pustinji. O, volimo te Isuse, hvala ti Isuse, pazi. Jer uvijek iznova vam kažem da ne poklanjam proizvoljno, to znači hirovito, svojevoljno, kako mi se čefne, darove duha svakome, nego moraju postati preduvjeti za primanje ovih darova, što je očito jer ih toliko malo ljudi ima. Moraju postati preduvjeti za primanje ovih darova. Dakle, opet vas molim da ne fantazirate, nego da se točno fokusirate na ono što govori. Govori broj 1, da si po duhu probuđen i prosvjetljen, da imaš objavu u srcu koja izlazi kao riječ istine kroz tvoja usta u sili prema drugima, i da tu riječ prate silna djela. Ništa drugo ne govori. Ne govori o službama u crkvi. Je li ovo razumijete? To je jedino predviđeno za učenike posljednjih vremena, o čemu smo govorili više puta, ali recimo Šibenik i nevjerni Toma, prema objavi 5.9.4.1, za koju sam više puta i prije nego što je itko od vas bio u misiji rekao da je to temeljna objava za ovu misiju, to je okvir misije, objava 5.9.4.1, nevjerni Toma, vjera u Isusa Krista. Pazi, nego moraju postati preduvjeti za primanje ovih darova, a to je rad ljudi na sebi samima. Koji bi bio rad? Pa broj 1, prioriteti. Radiš na tome da pravilno poslužiš prioritet. Ako to nisi napravio, ti možeš kasnije raditi koliko hoćeš. Sve će ti se srušiti. Ako ti sve gradiš po uputama iz pisma, a nisi okrenuo prioritete da je Krist na prvom kao gospodar cijelog tvog života, što ću napast kroz seminar pod navodno financijama, business za kingdom business, jer tu će ljudi jasno vidjeti, to jest ako ne živiš za kraljestvo, što god gradiš je na pijesku i srušit će se, jer ti dalje zadržavaš pravo upravljati, a to znači da još ne pripadaš Kristu. I to su većina u crkvama. Oni su na tronu, ali onda Krist njima služi da unaprijede svoj život i prošire kraljestvo. I ako to nisi napravio, metanoja, pa ne može ti kasnije kršćanstvo cvjetat. Dobro. A to je dakle uvjet za primanje darova, rad ljudi na sebi samima da se zadovolje uvjeti koji jamče, to znači ziher se izljeva, izljevanje mog duha. Iz tog razloga imam tako malo suradnika na zemlji. Iz kojeg razloga? Zato što ljudi ne rade revno na svojoj duši da bi ju pripremili za potreban izljev duha, koji duh onda nastavlja djelovati s njima kao suradnik dok oni vrše Kristovu volju u poslušnosti riječi i sljedeći njegov primjer. I zato se Duh Sveti zove pomoćnik. Pazi, iz tog razloga imam tako malo suradnika na zemlji i također pronalazim među ljudima tako malo vjere u djelovanje duha u čovjeku. Jer onda ljudi nit streme, nit očekuju, nit računaju na to, nit djeluju vjeri kao da to jest tako. A bez toga ne mogu. Ne možemo mi svojim snagama. I tako malo nalazim vjere zbog toga u djelovanje duha u čovjeku koji daje ovo izvanredno znanje i također prenosi neobičnu snagu. Dakle, znanje mora biti živo, ko što smo rekli, dio nam je objavio, pismo objave, a dio primaš po putu, ko što vidite kod mene. I onda uz to mora biti sila koja prati znanje kao preteča ili kao potvrda, ali mora biti uz to prisutna sila, to je predviđeno i bez toga ne možemo, o čemu nastavku kojeg evo nismo imali prethodnog predavanja, danas hoćemo i time ćemo dovršiti ovu objavu.
Pazi, je sad ona rečenica, jedna od one dvije, zašto je problem i gdje je taj problem smješten. Jer samo takvi ljudi, koji dakle revno rade na duši, gorljivo, mogu pružiti ove dokaze koji sebe same oblikuju u ljubav, na način da u sebi dozvole moj izravni utjecaj. Dakle, mi dozvoljavamo radom na duši, reću što je rad na duši, njegov neposredni utjecaj, kad radom na duši otklonimo od tog utjecaja svaki otpor na našoj strani zbog pada, time ne ljubav, oholost, sebičnost i nepodložnost. Nema ništa dobro što priječi upliv. Uvijek je i samo zlo. Volimo te Isusa, što je logično. Pazi, i to na način, oni sebe oblikuju ljubav, na način da u sebi dozvole moj izravni utjecaj, koje, dakle ljude, ja onda podižem da svjedoče o meni, mojoj snazi i slave. Dakle, svi pravi kršćani su bili učenici, sljedbenici, i sad su kao Krist na zemlji. 1 Ivanova 4.17 i čine dijela koja je on činio i veća, jer je on u njima i s njima i dijele po njima, po Ivanu 14.12, i tako svjedoče o njemu, njegovoj snazi i njegovoj slave. I ako ti nisi taj svjedok, to znači da si loš ili nikakav učenik, a pogotovo ako si godinama ovdje. Volimo te Isus. Ako se tome opireš, to znači da si opsjednut. Ili ako ti nije jasno nakon toliko objašnjavanja, to je opsjednuće. To opsjednuće se ne vidi tako da se treseš, nego jednostavno ti je um svezan i ne možeš pravilno misliti. Pazi. I koje ja onda podižem da svjedoče o meni, mojoj snazi i slave, šaljem ih u svijet. Ne šaljem ih da urede dnevni boravak, kad svakog velikog blagdana neko dođe, da bi onda oni uz hranu i čavrljanje rekli nešto o Isusu ili se pomolili za uho. To je isto promašaj. To ide uz to, ali nije to. To je ono što ja radim. Ja sam izvrstan primjer. Jel ovo razumijem? Točno to. To je inicijativa prema van. I taj duh Kristov uvijek djeluje na isti način, jer se ne mijenja, kao onda u Kristu djeluje. Kao što je mene Otac, Ivan 17.18, poslao u svijet, tako i ja vas šaljem u svijet. Tvoj dnevni boravak nije svijet. Pazi, šaljem ih u svijet da navijeste moje evanđelje, ili ja bih rekao Krista kao evanđelje, božansku istinu, ili kao što se naziva riječ istine, bez koje nitko ne može postati blažen. To znači ne može ući u kraljestvo, ostaći proklet i propast. Ne odazvat se na ovaj poziv, a to znači ne radit revno na duši da bi razvio ljubav u posudu koja može primiti izljev duha, da bi u suradnji sa Kristom po duhu bio sposoban radnik u vinogradu Gospodnjem u posljednjim vremenima, je grijeh najviše vrste. I to je preljub, jer ne želiš odustati od krive ljubavi. Stoga prvi korak u tom radu na duši, da uistinu staviš Krista na prvo mjesto, da mu se podložiš u svemu, što skoro nitko nije napravio. A ono dalje je gradnja kuće na pjesku. Pazi, volimo te Isu, kaže ovako, da bi mogli predstavljati tu istinu, dakle istinu evanđelja, radosnu vijest, moj duh mora biti, slušaj, vrlo važna misla, moj duh mora biti aktivan, jer inače riječi nemaju snagu i ne ostavljaju utisak.
I to je razlog zašto toliko mnogo posla od strane ljudi kroz godine donosi tako malo ploda, jer u tome nema potrebne božanske snage da dotakne ljude. I zato ljudi nisu traženi. I on tih ne može ni poslat. I ne otvara ti se put i ne širi se područje djelovanja, jer nisi vjeran s malo, nisi razvio, zakopa se talenat, nisi trgovao. Volimo te Isusa. Moj duh mora biti aktivan, jer inače riječi nemaju snagu i ne ostavlja utisak. Uočite da je rekao riječi. Riječi. Dakle, u onome što govoriš je snaga duha koja te prožima, koja ovisi o tvom vlastitom radu na duši. Već to što nemaš potrebu nešto reći govori da nemaš duha. Već to što kad govoriš ljude ne dotiče govori da nemaš duha, a toliko dugo slušaš. Jel ovo vi razumijete? Jer zakoniti procesi nisu vlastitom krivnjom ljudi aktivirane, nego se stalno čeka da promjena i učinak dođu izvan uz minimalnu žrtvu. Zato sam, ja sam primio objavu, to ste čuli, a to je dok se vi svaki ponosob ne odlučite najprije više dat, odreć, žrtvovat za Krista, vi nećete moći primiti ništa više, niti jedno slovo istine više od sveg ovog obilja istine koje primate ili slušate svaki dan. Jer je princip dajte prvo pa ćete onda primiti. I dok se vi niste odlučili predat ili žrtvovat za Krista i kraljevstvo na višoj razini, ne možete vi više istine primiti. Ona se samo dotiče ušiju i onda ide u zaborav. To je razlog za to. Slušaj, moj duh dakle mora biti aktivan, jer inače riječi nemaju snagu i ne ostavlja utisak. Stoga glasnik mora imati uspostavljen kontakt sa u njemu mirujućom duhovnom iskrom, mojim udjelom s duhom Oca od vječnosti. Tako da sad istina posredovana bližnjima od mene bude dostavljena neizravno i tako također na njima može raditi. Dakle, istina koja ostavlja utisak da mijenja čovjeka je istina kojoj ti ne smetaš kad prolazi kroz tebe. I stoga je rad na duši da makneš sebe da bi duh mogao nesmetano djelovati kroz tebe. I ako to nisi učinio, čak i ako govoriš pravu stvar, to nikoga ne zanima. Nisi privlačan. Da li ovo razumijete? I to je za svakoga ko što nam stalno govori. I ako još nemaš riječi koje mijenjaju živote, to znači da si loš učenik. Ili nikakav. A loš si ili nikakav jer si u preljubu. Amen. Imaš ljubav u drugu stranu. Inače Isus laže i milost nije dovoljna i nismo svi poznavani na najviše i biti sljedbenici i učenici, a to nema nikakvog smisla. Volimo te Isuse, kaže, nije svatko podoban jer on, iako pozvan, nije sebe. Dakle, nije svatko podoban. Zašto ne može iskoristiti? Pa nisi podoban. Nije svatko podoban jer on, iako pozvan, nije sebe izgradio tako da bi mogao biti izabran od mene za otkupiteljski rad. Što? Svjedok onome što Isus učinio, riječju i djelima u sile. Jel ovo vi razumijete? A budući da govori o otkupljenju, mi ne moramo čekati posljednju vjersku borbu. Jer sad ljudi umiru. Mislim, koliko moraš biti zaslijepljen da ne vidiš da sad moraš svjedočiti nespašenima, kako god, ali svjedočiti da ih je Isus spasio. I da imaš duha u očitovanju, on bi ti to rekao, ne bi ti ja morao govoriti. Ne bi ti trebalo izvani. To znači nisi uopće budan. Ko ti ja ovo moram govoriti, aha, stvarno ono, ti si mrtav. Pogotovo nakon toliko godina slušanja, ti si mrtav. Pa ti sve što treba imati objavu u srcu sam, da si budan. Jel ovo razumijem? Pazi, za koju službu?
da bude izabran od mene za otkupiteljski rad, prijeko potreban čovječanstvu koje stoji u duhovnom mraku. Stoga ako to zanemaruješ, to je grijeh najveće vrste. Zato što je to najveće dobro, najvrijednije, najdragocijenije, borba za dušu. I moć, a zanemariti to, to je najveći mogući propust i grijeh. Amen. E sad, učinak, dakle, na te ljude koji su u mraku, time čovječanstvo, može biti postignut jedino putem snage, to znači sile duha. Međutim, uspjeh nikad ne može biti osiguran ako nedostaje snage koja treba djelovati. Stoga, ako nema uspjeha, to je zato što nedostaje snage koja mora djelovati. Ako nedostaje snage duha koji je dostupan svima i želi djelovati, to znači da ti to nisi dozvolio duhu, a to znači da se ne želiš odreći sebe i onoga što duhu priječi da djeluje kroz tebe, a to je kriva ljubav. I to znači da si loš učenik. Amen. Pazi. A učinak, ponavljam, može biti postignut jedino putem snage. Međutim, uspjeh nikad ne može biti osiguran ako nedostaje snage koja treba djelovati. A ako duhovna iskra, to bi bio Duh Sveti u čovjeku, mora biti probuđena u život, jer to je rad, buđenje duhovne iskre, znate, veća knjižica broj 87, onda mora biti aktivan jaki duh da osigura ovo. I stoga samo od odabranih, dakle, ako ćeš ti u drugom čovjeku probuditi nešto, to mora biti snaga. A to može jaki duh koji je pripremljen, koji djeluje u zajedništvu s njime. Stoga ako to nisi ti, to znači da nisi jak, jer si bez njega, ne dijeliš u zajedništvu s njime. I ako to godine, hvala ti Isuse, ne donosi taj rezultat, to znači da si loš učenik. Ne znači ništa drugo. I to nije željeni rezultat. Jel ovo razumijete? Pazi. I stoga samo od odabranih možete očekivati blagoslovljeno djelovanje. To znači djelovanje koje blagoslivlja druge, mnoge. Jedino duhom probuđeni ljudi mogu snažno utjecati na još neprobuđene ljude. Jedino duhom, za koliko nas njih svih je duh? Pa za svih nas. Stoga ako je za svih nas, a ti ne utječeš blagoslovljeno na druge ljude, da mijenjaš živote, a duh je dostupan svima i to je poruka koja dolazi po duhu, što to govori o tebi? Pa da mu ne daš prostora za djelovanje. Što se u nama protivi duhu svetom Božjem ili duhu svete Božje ljubavi? Pa sigurno ne duh svete Božje ljubavi. I rad na vlastitoj duši kojeg trebamo sprovoditi revno je otklanjanje svega onoga što je protivno duhu svete Božje ljubavi. I čim se to otkloni, prijatelju moj, nećeš ništa drugo misliti i govoriti nego ovo što piše. I to je za sve. Učeništvo je za sve. Sljedbeništvo je za sve. Poslanje je za sve. Posljednja vjerska borba je za sve. Rad u posljednjim danima i žetva je velika, kraja blizu je za sve. Čista istina je za sve. Objava 4.3.0.1 je za sve. Objava 5.1.7.9 je za sve. Volimo te se kao što piše. Isuse, ti si kralj. Jedino duhom probuđeni ljudi mogu snažno utjecati na još neprobuđene ljude, ali neprobuđen čovjek ne može postići duhovno probuđenje. Stoga ako kod tebe nema duhovnog probuđenja, ti si neprobuđen. Zato seminar probuđenja. Čovječe, što sam ja u temi, jel ste skužili? Sve žive seminare sam održao koji pokrivaju sve glavne teme. Jesam ja ovo dobro povezao? Što vi mislite? Ok. Pazi. Jedino duhom probuđeni ljudi mogu snažno, ne kaže utjecat kao da ćeš nasekirat nekoga.
ili dat knjižnicu, što je pohvalno, ali nije to o čemu govori. Snažno, njemu trebaju probuditelji, ko što piše u knjižici broj 63, koji će biti probuditelji u posljednjim danima. Ne treba on filozofe, crkvu punu ljudi koji pjevaju pjesmice. Zbog čega sam ja protiv te vrste pjesmice. Ako oni pjevaju kad idu u boj, hvala ti Isuse, ja ću im se pridružiti. U boj, u boj. Slobodno mogu pjevati, ali dok idu u boj. Pazi, jedino duhom probuđeni ljudi mogu snažno utjecati na još neprobuđene ljude, ali neprobuđen čovjek ne može postići duhovno probuđenje. Ko je kriv što nisi duhovno probuđen da možeš snažno utjecati na ljude tako da volimo te Isuse, imaš probuđenje oko sebe? I to ne molitvom za umrle koju mi ja, vi znate da sam ja donio molitvu za umrle u čistom obliku. Ja nisam protiv toga, što više molim svaki dan. A ne govori o tome. Ne priča o probuđenju umrlih. Ja ovo razumijem. O, volimo te Isuse. I evo ga, zadnja dva odlomka, to juče nismo protumačili, a danas smo samo ukrali jednu rečenicu za onu uvodnu riječ. Slušaj, mnogi su sad nas ponovo podsjećali da ne bi skrenuli pogled. Pazi, on si je dao truda 11 objava za jednu rečenicu iz Mateja 22.14, mnogi su pozvani, malo ih odabrani. Zamisli koliko mu je stalo, da mi skužimo o čemu se tu radi. Zamisli koliko je njemu stalo da mi... Još nam kaže, ovako trebate protumačiti i nikako drugačije. Ne moraš ni probati drugačije, to je to. Prihvati i čini. Pazi, mnogi su pozvani, a samo malo izabrani. Ali ne zbog moje volje. Nije to što ja želim. Nego putem ravnodušnosti i neljubaznosti, što je neljubavnost ljudi koji ne rade ništa da postignu vlastito probuđenje. Koji je razlog da ljudi još nisu toliko probuđeni da djeluju u suradnji s duhom, da je njihova riječ silna i da tu riječ mora biti riječ, ne molitva za bolesne, ne, to prati, to možda priprema, ali ne govori o tome. I to se vidi kad idemo u veliko poslanje. Čitaj dok ne vidiš glagole. Čitaj dok ti točno ne prosvijetli um da vidiš glagole. Kad kaže idite i propovijedajte evanđelje, nije rekao ništa drugo nego otvorite usta i recite na glas što sam učinio za sve na križu. Jel tako? Pa ne možeš taj dio izostaviti. Vi ste tome svjedoci. I ako nisi tome svjedok u sili, to znači da nemaš sile. A po plodovima se vidi li imaš ili nemaš, po učincima. I ako nemaš, loš si ili nikakav učenik. A u oba slučaja zbog preljuba. A to nije sretno stanje. I o tome seminar u Zadru. Od prilike, znate, već da će tu svega biti, naravno. Pazi! Mnogi su pozvani, samo malo je izabranih, ali ne zbog moje volje, nego putem ravnodušnosti i neljubaznosti ljudi koji ne rade ništa da postignu vlastito probuđenje. Točka. Jel ti može jasnije reći? Ok, tako ćemo i nazvati ovu propovijed. Pazi, služba mojih učenika u vremenu kraja. A nas je ranije u ovoj objavi pozvao, ubrojite se među moju. Koga je pozvao? Pa mora biti da je tebe. Jel tako? Ako si ti prihvatio objave čiste istine kao riječ Božju za nas u posljednjim danima, onda mora biti da objava 4.3.0.1 za tebe. A ako je objava 4.3.0.1 za tebe naziva mnoge pozvanih malo izabranih, onda su i sve druge objave s tom pod temom, jel tako? A to je onda i sljedeće. Pazi, služba mojih učenika u vremenu kraja, međutim, zahtjeva veliku duhovnu snagu. Što je logično. Što je logično. Pazi, jer se radi o spasenju bezbrojnih duša koje hodaju u tami. Pazi, pazi.
Ti ako ne mariš za ovo, pa nemaš ti ljubavi. Ako si ti uredio život samo u svom krugu i kad nekog sretneš, to nije na što si pozvan. Puno ti je toga u mraku, nema tu puno duha. Jel ovo razumijete? Učenike šalje u svijet kad su spremni. Za svih je ista priprema, jer je za svih isto poslanje. Veliko poslanje. I čim si spreman, onda si poslan. A ako nisi spreman, loš si učenik. Pazi, služba mojih učenika u vremenu kraja, međutim, zahtjeva veliku duhovnu snagu, jer se radi o čemu? O spasenju bezbrojnih duša koje hodaju u tame, i to je doslovno borba za pojedine duše. Zato u objave 4.3.01, ovo je koju smo najviše ovdje doticali, te učenike koji su pravi sljedbenici naziva ratnicima. I evo nas na knjižici broj 80, prvo poglavlje, i naravno ta zajednica tih ratnika bi trebala biti ova zajednica. Ja neću spustiti normu. Ako je netko mislio da ću spustiti normu, neću spustiti normu. Eventualno ću je podignuti. Ali spustiti nikako. Pazi, volimo te Isuse, ovo je baš bitno. I služba mojih učenika u vremenu kraja, međutim, zahtjeva veliku duhovnu snagu. Ja sam danas spavao 5 sati. Imao sam sastanak za spasenje jedne duše i eventualno obitelj. Dijete je bolesno, i to ozbiljno. Jako puno sam radio i primao u ovom periodu dok sam se ranije digao. Ja sam jako puno napravio za sljedeći nastoj. Puno sam primio. I onda sam bio cijeli dan aktivan i evo me sad ovdje. I kad dođem doma, i dalje ću raditi na ovome za Zadar, jer je bitno. Na čemu ćeš raditi? Pa reći ti odmah na čemu ću raditi. Odmah ću ti reći. Radit ću na Jeremiji 3. poglavlje. Volimo te Isuse. I pazi što kaže. Žena nevjernica dobila razvod, govori gospodar Bog, čija je žena. I vidi što kaže. Vidi. 3. stik. Znači, nakon preljuba i rastave. Zato se ustaviše pljuskovi i ne bijaše kasnog dažda. To je izljev milosti i izljev duha koji je predviđen za posljednje. Zašto? Zbog preljuba. Sve ti piše. Zato se ustaviše pljuskovi i ne bijaše kasnog dažda. Ali u tebe bijaše čelo žene bludnice i nisi se dala posramiti. Amen. Pazi, nema drugog razloga. Nema niti jedan drugi razlog. Ovdje piše. Jer predviđen je pljusak i predviđena je kasna kiša, veliki izljev duha. I ako ga nema, nema nijednog dobrog razloga zašto ga nema. Pazi. I služba mojih učenika u vremenu kraja, međutim, zahtjeva veliku duhovnu snagu, jer se radi o spasenju bezbrojnih duša koje hodaju u tami, i to je doslovno borba za pojedine duše. Zato sam ja toliko sretan kad se netko onako baš ušije u ekipicu. Kad se ušije u to Kristovo djelo koje ja oblačim na tijelo misije. To se osjeti. Radost je kad se ušije, kad se ugradi, kad to se osjeti ko snaga, ta pripadnost. I jedan, toliko sam ja sretan. Ovi fantaziraju naš ove gomile koji dođe, ih takne nešto, tog su puni karizmatski skupove, ali ne ostanu ti na putu. Ne, kad je on pravo primio i kad se pravo ugradio. Jedna duša. Dobro, to je doslovno borba za pojedine duše koja biva vođena baš jedino od čovjeka koji je u posjedu duhovne snage, kojemu neprestano biva dovođena ova snaga kroz moj duh koji se u njemu izražava. I stoga mu je stalni priljev snage od mene odobren. To sam ja. I ja vidim po sebi, po onome što se u meni događa,
po onome što se izvan mene događa kao posljedica i po plodovima, da upliv snage raste. Ali jedan jedini je uzrok tome, a vi ga znate jer vam ja kažem, ja pojačavam. Pojačavam znači odlučio sam se dat i u ovom stanju gdje sam ja blagoslovljen i ničega mi ne nedostaje, ja sam se odlučio žrtvovati više za druge i onda primim više. Koja biva, dakle, doslovno borba za pojedine duše, biva vođena baš jedino od čovjeka koji je u posjedu duhovne snage, kojemu neprestano biva dovođena ova snaga kroz moj duh, koji se u njemu izražava i stoga je stalni priljev snage od mene odobren. Za to da stalni priljev snage od njega, Isusa, bez kojeg ne možemo tako raditi, bude odobren. Međutim, nužno je potrebno da se posuda za primanje snage nalazi u odgovarajućem stanju. Stoga, ako izostaje spomenuti stalni priliv snage sa spomenutim učincima, ja vam moram reći, ako je vjerovat ovoj objavi čiste istina, nema nam druge, da se posuda ovdje tvoja ne nalazi u odgovarajućem stanju. Stoga nema ništa važnije za tebe i bilo koga koga se ovo tiče da je dovede odgovarajuće stanje. I to ne samo volimo te Isuse jučer, nego za vijeke vjekova. To znači stalno i opet. Jer to je rad na duše, nije to trenutni rad. Treba svatko, ja prvi, rade da bude sve više i sve bolje, sve više i sve bolje. Hvala ti sam da si shvatio poruku. I ona se mora, posuda za primanje snage, nalaziti u odgovarajućem stanju koje zahtjeva, evo ga opet, revni rad na duše. Na kojem dijelu duše? Na onom dijelu duše koji je Bogu protivan, zvanom od milja zloće i nečistoće, kojeg volja samog čovjeka mora osigurati. Što? Rad na duši, i to revan. E sad idemo zadnja rečenica. I ovo je svrha objave. I ovo je što Otac želi. Ovo bi ti treba želiti. Ne bi trebao gledati jel postoji neka rečenica da ja mogu ostati u dnevnom boravku. Ti si opsjednut. Ovo je što on želi. Zadnja rečenica je što i ti treba želiti. Koji je najsočniji plod na stablu, a ne truli ili zeleni? Ovo on želi i ti bi da si priseban, a pogotovo njegov, treba to želiti. Što više, on bi u tebi to želio. Jer on je koji onda u tebi, ako si njegov, čini što? Htjeti djelovati. Volimo te Isusa i hvala tebi Isusa. No, tad je suprotno od onda. Onda on nije moj učenik, a ovo je tad. To znači kad se makne onda. No, tad, a svi bi trebali gledati u tad, tad je on također od mene izabran za misiju. Koja je, sad govori o misiji čiste istine. I tko ju ne cijeni na ovaj način, i on je opsjednut. Ovo nije sad nešto što sam ja sad skužio kao pasa, nego vam sad govorim da se stignete neki otrijezniti. Tko ovu misiju ovako ne cijeni, to je zbog krivog upliva. Pazi, no tad je, jer govori o ovoj misiji, nema niti jedna druga misija ovdje o kojoj govori, nego ova misija. Pazi, no tad je on također od mene izabran za misiju koja je najveći blagoslov, najveći blagoslov za njega samoga i također za bližnje. Pa je ona misija priznata za ono što jest. Inače nije, jer ima ljudi koji su u misiji, to znači pod utjecajem misije i svjetla, ali nisu dio misije. Oni su pod utjecajem svjetla, ali svjetlo nije u njima, nisu ugrađene, nego misija djeluje na njih da bi ih ugradila. Pazi. Pa je ona misija priznata za ono što jest, a to je žurni, hitni rad na otkupljenju bližnjih, to znači spasenju, privođenju Kristu, u posljednje žurni rad na otkupljenju bližnjih u posljednje vrijeme pred kraj, da ih spasi od propasti prije nego dođe konačni kraj. Točka amen. A ja se vraćam na početak.
I sad, ako ti ne mariš za ono što je njemu najdragocijenije, a to su duše njegove djece, navodno tvoje braće, pa što to govori o tebi? U kakvom je stanju tvoja duša? Pa sigurno nije Kristov duh u tebe. Ako nema Kristovog duha, nije Kristov. Rimljanima 8.9. Jer da je Krist u tebe, pa ti bi se žrtvovao za svijet. Ponavljam, a vi razmotrite, i to u svojoj ozbiljnosti, poziv na učeništvo je za sve. I otud poziv na sljedbeništvo. I otud vas čeka svih poslanje. I otud bi svi trebali živjeti od tog poslanja, da imate pravu viziju. I tome stremite. A ne prihvatiti obrazac svijeta, o tome na seminaru Business za Kingdom Business. Znaš koliko on hoće da ti imaš love za Kingdom? Svu njegovu lovu. On je rekao Norvel Heizu, to mi je udarna rečenica za seminar, nije udarna nauka, ali rečenica: ako mi pomogneš nosit evanđelje u svijet, dat ću ti sve. Pa ako ćeš nositi evanđelje u svijet, a on će ti dati sve, nema ništa važnije, nemaš vremena za raditi, a imaš sve. I radiš cijelo vrijeme za kraljestvo. Evo, ja vas blagoslivam u ime Isusa Krista, a vi budete opomenuti i upozoreni. Amen. Amen.